Bio sam u velikom pritisku. Moja uloga izbornika nema cijenu. Hrvatsku ću voditi u Njemačkoj sigurno, a što će biti kasnije, vidjet ćemo. Možda je trenutak za neke mlađe. Istrpio sam puno toga, a nakon Njemačke bit će 7 godina. Ovo su riječi Zlatka Dalića, kojima je, ha vrlo vjerojatno, i najavio svoj odlazak nakon Eura u Njemačkoj, što je mene dosta začudilo, jer još prije koji dan je pričao o tome da je nikad motiviraniji, da vjeruje u ovu momčad, imao sam osjećaj da ne da vjeruje kratkoročno, nego da vjeruje dugoročno i da ćemo ga gledati još malo duže, pošto je već i potpisao novi ugovor do 2026. Uglavnom, idemo prokomentirati malo cijelu ovu situaciju, no prije nego krenemo, ako ste punoljetni i odgovorno se kladite, možete posjetiti admiral.hr i sudjelovati u jednoj od brojnih i odličnih promocija. Danas je na redu Happy Hour, kaže, iskoristi Happy Hour Admiral Beta i napuni račun s besplatnim okladama u iznosu 20% od uplate. Pozdrav Lažovi, ostao sam onak dosta iznenađen ovim Dalićevim riječima koje sam pročitao na samom početku, jer stvarno nisam očekivao da će odmah nakon plasmana na Euro početi najavljivati svoj odlazak. Mislim, nije on rekao ja stvarno odlazim, ali možda je trenutak za neke mlađe, pod pritiskom sam, istrpio sam puno toga. Kažem, nelogično mi je zato što prije koji dan je pričao uoči utakmice i s Armenijom, pa i sa Latvijom, kako je nikad motiviraniji, kako vjeruje uspjeh Hrvatske i slično. I sad odjednom ispada, pun mi vas je kufer svih, mislim da ću otići nakon Eura. Zašto se to sad događa? Ne znam, jedan od razloga bi mogao biti to će nakon Eura najvjerojatnije i vrlo vjerojatno Luka Modrić se oprostiti od reprezentacije, moguće i Perišić, moguće i Kramarić, i to bi bio onako dosta težak udarac za reprezentaciju, ne da bi bio, nego će biti čim Luka Modrić ode. I sad s jedne strane, ono, ako se stavimo u ulogu izbornika, recimo da smo vi ili ja bili izbornici, osvojili srebro, broncu na svjetskim, pa još i u Ligi nacija dogurali do finala, plasirao si se dva puta na Euro, znači s jednom reprezentacijom koja, budimo iskreni, se ne može kvalitetom svrstavati u ove divove i velikane kao što su, ne znam, Francuzi, Brazilci, Argentinci, da ne nabrajam dalje, znači ti si napravio taj uspjeh, znači to srebro iz Rusije, ta bronca iz Katara, kad pogledaš sa čim si ti raspolagao, je praktički ravno osvajanju svjetskog prvenstva. I s te strane teško je vjerovati da ti možeš nastaviti u tom smjeru. Znači, ti si dotaknuo plafon i očekuje se pad naše reprezentacije. Koliko god se ja nadam iskreno da se to neće dogoditi, ali to je neko realno razmišljanje, jer kad dođe baš ta prava smjena generacije, kad ti odu i Modrić i Perišić, treba će vjerojatno neko vrijeme da ovi mladi stasaju, da opet dobijemo igrače koji će igrati važne uloge u Realu, u Barceloni, u Interu, u Bayernu. Znači, ne može to preko noći. Ali opet s druge strane, imao sam osjećaj da je Dalić sad napokon, kad je malo promijenio ploču, kad je počeo zvat ove igrače, kao što je bilo sad u ovom zadnjem ciklusu, Marka Pašalića, Baturinu, Pjacu, imao sam osjećaj da nešto okreće i to mi miriši jako dobro. Ali prazi, ovo što sam sad rekao, da je nemoguće ponoviti opet u sljedećih, hajmo reći, 6 godina da odeš dva puta do polufinala svjetskog prvenstva. U principu, zašto bi bilo nemoguće? Pa sjetimo se recimo koliko je Njemačka dominirala svjetskim i europskim nogometom. Da su imali dobre igrače, jesu, ali da su imali nekakve svemirce u momčadi, nisu, nego većina tih uspjeha koje su oni napravili bila je posljedica, po mom laičkom mišljenju, bila je više posljedica tog njihovog mentaliteta koji nikad ne odustaje, koji uvijek ide do kraja, koji dobiva i izgubljene utakmice, to jest one za koje nam se možda činilo da će sigurno izgubiti, jer to su bili Njemci, danas ih nema nigdje. Ali zašto ne bi mi mogli biti dugoročno poput Njemaca? Želim samo reći, to je moguće. Iz tog razloga mi je onak čudno da Dalić sad odjednom gubi motivaciju. Što bi mogao biti najveći razlog tome? Pa moguće je da se emotivno toliko ispraznio, jer biti 7 godina držat Hrvatsku na tom nivou, vjerujem da stvarno nije lako. Možda to je najljepša, najdraža funkcija koju možeš imati kao nekakav
stručnjak u nogometu, da vodiš svoju reprezentaciju na velikim natjecanjima, ali isto tako vjerujem da se možeš, pogotovo nakon 7 godina, toliko emotivno isprazniti, nakon toliko pročitanih kritika i kad te ide i kad te ne ide, da ti taj pritisak s vremenom jednostavno postane ono, too much. Možda je Dalić došao do te točke sa koje vjerojatno nema povratka, a on kakav je, ako to stvarno i osjeti, on će rađe prepustiti nekom drugom koji će biti više motiviran od njega, koji će imati više snage, elana da vodi reprezentaciju nego da ju on vodi onako ofrlje ili polovično, ajmo reći. Ja mislim da on stvarno takav lik, koliko god da nekad te njegove izjave izgledaju populistički, vjera, ljubav i domovina, ja ipak smatram da on to iskreno i misli kad priča o tome, jer da ne misli, već bi mu se to odavno obilo od glavu. Mi možemo zamišljati, razmišljati, možemo se pokušati staviti u kožu Zlatka Dalića što on u stvari sve proživljava kao izbornik hrvatske reprezentacije, ali mi ne možemo znati. I nije svaki čovjek isti, to je od osobe do osobe koliko može podnijeti pritiska. On ga je podnio poprilično puno i izgleda mi da stvarno polako dolazi kraj, jer ne vjerujem da bi s takvim izjavama izlazio u javnost da mu stvarno nije ono već pun kufer svega, jer s takvim izjavama u stvari i izbacuješ sav taj pritisak van iz sebe, pogotovo sad kad si napravio rezultat, onda si možeš tako nešto i dozvoliti. To ti ono sad kad kažu profesionalci ne čitaju novine, pa ima i takvih izjava. I sam Dalić je to bio izjavio da ga ne interesira šta piše u medijima, ko šta komentira, ali vidiš da to nije tako. Jer da stvarno ne čitaš te medije, ne bi ti ni imao taj pritisak. Svi oni čitaju što se piše u medijima, i treneri, i igrači, pa neki čak i gledaju YouTube, znam da neki gledaju i naš kanal. I sigurno je da te kritike često bole. Pa evo, ja sad pričam iz svoje perspektive kad objavim neki video i onda čitam dolje komentare gdje i mene vrijeđaju, gdje izmišljaju, izvrću moje riječi, gdje imaš ljudi koji kad slušaju što pričaš čuju ono što oni žele čuti, a ne ono što si ti rekao, i ne mogu reći da meni to ne radi pritisak. Naravno, ako želiš dugoročno raditi taj posao, moraš naći rješenje. Znači, moraš jednostavno dobru kritiku prihvatiti. Nije svaka kritika negativna, ima i pozitivnih kritika, jer te tjeraju da budeš još bolji ili ti ukazuju na to da ispraviš neku grešku. Ali kad te netko konstantno s oproštenjem, da ne kažem šta, u mozak, ne može mi niko reći da to ne boli. Naravno da boli. A najviše boli kad znaš da si dao sve od sebe, a netko tko te uopće ne razumije i doživljava te krivo, onda počne raditi od tebe idiota. Tako slično je vjerojatno i sa Dalićem, koje možda ponestaje snage za borbu sa svime time. Ja sam nekako došao do zaključka da se protiv takvih stvari uopće ne treba ni boriti, nego jednostavno treba što pustiti, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja sam prvi taj koji je često kritizirao Dalića i ponekad i nisam bio u pravu, ponekad jesam, što sam i vidio po nekim njegovim potezima. Da me sad ne shvatite, naravno da Dalić nije gledao lažnu devetku, pa je zbog toga sad pozvao Marka Pašalića ili Baturinu zato što smo mi pričali o tome na ovom kanalu. Sigurno da nije, ali želim reći, svaki ima pravo na svoje mišljenje i to jednostavno moraš akceptirati kad radiš takav posao koji radiš. Tu je kraj priče. Ako to ne napraviš, vrlo brzo si izgorio. Sad, što je Dalić u planu, ja stvarno ne znam. Pričao je često o tome da ima neku ambiciju postati trener u klubu, gdje su stvari sigurno drugačije, jer tamo si svaki dan s igračima, možeš puno više raditi na nekim taktičkim svojim zamislima, jer šta ćeš ti s reprezentacijom? Skupiš se, imaš jedan, eventualno dva treninga, igraš utakmicu. Šta ti tu možeš uigravati? Ništa. Kad si u klubu, to je već neka druga pjesma. Druga stvar koja još može biti dosta bitan faktor u njegovom odlasku su i novci. On zarađuje sad negdje oko 1.000.000 eura, ako sam dobro pročitao, godišnje u reprezentaciji, a te novce može zaraditi, ne znam, za 2-3 mjeseca da ode negdje u Saudijsku Arabiju. Možda sam malo i rekao. Možda čovjek jednostavno osjeća da je došao do vrhunca u reprezentaciji i da nema smisla nešto forsirati. Međutim, ipak stvari se mogu promijeniti. Da ako s ovom Hrvatskom na Euru napraviš opet neki dobar rezultat, ajmo reći tipa polufinale, i ako ti na tom turniru 2-3 mlada igrača odigraju jako bitnu ulogu, odigraju dobar turnir,
mislim da bi se mogle stvari i promijeniti za Zlatka Dalića i nije nemoguće da će se on predomisliti. Ako je već sad donio odluku da odlazi nakon Eura, jer tako sad zvuči po svemu što je izgovorio, miriše na njegov odlazak. Meni je teško uopće zamisliti da će neko drugi preuzeti tu reprezentaciju, da će on otići. I stvarno bih volio da ostane, bez obzira što i dalje smatram da nije savršen izbornik, da je radio i on neke greške, ali čovjek ima rezultate. Znači, čovjek ima rezultate kakve nikad nitko nije imao, što znači da ipak nekog vraga radi kako treba. Možda mi to ne možemo dokučiti, ali vjerojatno on izvlači maksimum iz svake situacije. Vjerojatno je najbolji improvizator i psiholog na svijetu, jer ne postoji nitko drugi koji je sa takvom jednom malom zemljom napravio to što je on napravio. Znači, moramo biti iskreni. A znate šta ja u stvari mislim u čem bi mogao biti najveći problem? Ja mislim da se Zlatko Dalić pomalo pribojava da kad se već oproste Modrić, Perišić i još par igrača, da mu se ne dogodi, pošto će Hrvatska možda past rezultatski u tim trenucima dok se ne odradi ta prava smjena generacija, da mu se ne dogodi linč cijele nacije, pošto smo sad navikli na odlične rezultate, i možda ne želi na taj način se oprostiti od reprezentacije kao gubitnik, ako razumijete šta hoću reći. Ali, mislim, to mi je razumljivo s jedne strane, možda bi ja o tome razmišljao, ali mislim da postoje rješenja za to. Sjedneš pred kamere fino i kažeš: draga nacijo, ako želite da ja ostanem izbornik još 10 godina, ja to radim sa srcem, ja imam volje i motivacije. Ako želite da nastavim, morat ćete istrpiti sljedeće 4 godine smjenu generacija, gdje očekujemo da se prilagodi Sučić, da se prilagodi Baturina, Marko Pašalić, Domagoj Bradarić i da ne nabrajam sad dalje. Znači, kroz sljedeće 4 godine stvaramo novu reprezentaciju i morate imati razumijevanja da se možda nećemo kvalificirati za sljedeće svjetsko i za sljedeće europsko, ali do tada ćemo složiti ekipu za velike stvari. I mislim da bi tu riješio puno problema. Naravno da ne bi s time ugasio sve kritičare, ali bi dao do znanja svima što radi, kako radi i zašto to radi. Ja bi recimo na njegovom mjestu u tom slučaju tražio od HNS-a ugovor na sljedeće barem 4 godine i krećemo od nule. Resetiramo reprezentaciju, svjesni smo toga da neće biti savršeno, ali imamo plan za budućnost i za 4-5 godina ćemo opet biti pravi. Nema više kredita, nema više starih zasluga, želim u slačionici samo one koji su na svakom okupljanju reprezentacije maksimalno nabrijani i idemo dalje. E sad, da je ta priča moguća, mislim da jako teško i prije će se dogoditi da će Dalić otići nego povući takav neki potez. Što vi mislite o svemu? Pišite mi naravno u komentarima, hoće li vam biti žao ako Dalić stvarno ode nakon ovog Eura u Njemačkoj, bez obzira kakav rezultat bude. Koga bi željeli za novog izbornika, o tom smo već jedanput pričali, tako da neću se previše ponavljati. Aj, kad dođe i ako dođe vrijeme za to, pričat ćemo. Mislim da bi neki prirodan nasljednik Dalića na klupi Vatrenih mogao biti Luka Modrić, možda ne odmah po završetku karijere, ali kroz par godina mislim čak da će on biti sljedeći izbornik koji će s Hrvatskom opet raditi velike stvari. Živi bili pa vidjeli ekipa, uživajte mi u ostatku dana i do sutra ako dragi Bog da. Lijep pozdrav svima.